Želiš sigurno nebo. Želiš štititi naše more i otoke. Predstavlja početak novog puta, ispunjenog izazovima i neograničenim mogućnostima u vojnom sustavu. Veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti 130 polaznika vojnih škola Hrvatskog vojnog učilišta koji danas završavaju svoje školovanje. Posebno bih želio pozdraviti naše polaznike partnerskih i prijateljskih zemalja Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Kosova, Sjeverne Makedonije, Savezne Republike Njemačke i Slovenije. Vojna izobrazba nedvojbeno je nezamjenjiv dio svake moderne vojske, gdje ima ključnu ulogu u prijenosu znanja na polaznike, a koje je temeljeno na najnovijim vojnim dostignućima. Vojna obrazovna institucija je od fundamentalnog značaja za svaku vojnu organizaciju, jer osim što obrazuje djelatne vojne osobe, ona definira i razvoj oružanih snaga u cjelini kroz polaznike svojih vojnih škola. Stožerni narednik Elvis Božanc. Požarni narednik Željko Dedijer, Crna Gora. Stožerni narednik Damir Podrug. Obični korak, stupaj. Bojnik Dario Bilješković, bojnik Davor Dorman, bojnik Tomislav Đalto i bojnik Ante Gašpar. Yeah! Oh, drop! And yeah, move!
korakom, stupaj! Karlo Fabijan, Petra Delović, Stjepan Ergović i Ivan Dajak. Odabrali ste već ranije neki od vas, a neki tek krećete u poseban epski poziv, poziv vojnika. Današnje vrijeme, rekao je jedan od prethodnih govornika, je izazovno, međutim svako vrijeme je izazovno. Ovo vrijeme je iznimno opasno i potencijalno pogibeno. Ono je najopasnije od vremena kubanske krize 62. godine, 10. mjesecu, samo što je ta kriza trajala 13 dana, a ovo traje 23 mjeseca. U toj situaciji hrvatska vojska, hrvatska politika, domovinska politika mora voditi računa prvenstveno hrvatskim interesima, hrvatskoj sigurnosti, naravno svjesna da je dužna biti lojalna i poštena prema svojim saveznicima, biti dio tog kluba demokracija. Međutim, isto tako ne biti u poziciji, jer nismo u poziciji da odgovaramo za tuđe odluke i tuđe poteze koje mogu biti daleko sežni i opasni. To je stvarnost i to treba reći, jer ovo ne traje 13 dana, nego traje 23 mjeseca. Mi gradimo svoju profesionalnu vojsku od godinama. 2008. godine isključili profesionalnu vojsku uz jedan mali broj onih koji se po porivu i pozivu prijavljuju na dobrovoljno, dragovoljno vojno osposobljavanje i neki od njih i odaberu vojnu profesiju. Ali ovdje danas obraćam se vojnim profesionalcima, ljudima kojima je vojska, vojni poziv, vojni život, vojni etos, patos i logos dio habitusa. To ste vi. I vašim obiteljima također koje nisam pozdravio, pozdravim ih sada. Oni su sastavni dio vas. I to u velikoj mjeri. I više nego u nekom drugim profesijama. Živjet će s vama, pratit će vas, radovat će se s vama i vjerujem da neće fudbalati za vama. A da se to ne bilo vodilo, moramo biti razumni i moramo biti pametni i pametni i proračunati. Na razum i pamet se svatko poziva, kao što se svatko poziva i na mir i mirotvorstvo. Ali ovdje kažem da je Hrvatska, svaka nacija za sebe misli da je mirotvorna, pitanje uopće možete li naciju svesti pod jedan nazivnik. I nažalost neki od većih razbojnika u povijesti su se zalagali za mir i govorili cijelo vrijeme o miru, a pripremali se za rat. Mi nismo takvi, mi smo mirotvorni, to je u našoj filozofiji, u našem ustavno-pravnom poretku i tako ćemo se i ponašati.